Ćao ljudi, ja sam Sven, možete me zvat Svenki, imam 21 godinu i moj život je drama. Da ljudi, moj život je drama. Zašto je to tako? Ne znam. Možda sam rođen s tim, a možda je to Maybelline. Ne znam, stvarno ne znam. Ali je dramatičan. U svakom slučaju je dramatičan. Ok, zašto sam ja uopće upalio ovu kameru i zašto sam otvorio svoj YouTube kanal? Iskreno ne znam, šalim se, znam. Zašto? Zato što sam u zadnje vrijeme počeo biti malo aktivniji na Instagramu. Stavljao sam neke video zapise, neke svoje glupe storije, bez veze. I stvarno sam dobio pozitivan feedback od vas i wow, to iskreno nisam očekivao. Ali sam ipak odlučio da ću otvoriti svoj YouTube kanal i to će biti centar mog smaranja za cijelu Hrvatsku i cijeli region. Ok, mislim da mi je stao mozak. Oh my god. Ovo mi se često događa, inače da mi stane mozak. Ali život je lijep. Kad nemaš mozga. Da. Ovaj cvijet, ja sam ga nazvao Blaženka. Nije uopće zahtjeva, čak ne traže ni vodu. Mislim, biljke inače traže vodu, what the fuck. Blaženka je stvarno super. Ona ne trži vodu i šuti i uvijek je tu uz mene. Da. I nikad neće umrijeti, to je najbitnije. Evo ga, da, što sam htio reći. Odlučio sam, snimat ću za YouTube. Dobro, u redu, ali što ću snimati? Onda sam se sjetio da imam svoj dramatični život, bože moj, mojih drame nikad dosta, drama. Odlučio sam snimat ću svoj život, svoj dramatični život, no onda sam zaključio dobro, s čim ću ga snimat. Imam samo mobitel zbog kojeg sam završio bankrot i ako ga razbijem imat ću Nokia 310 do kraja svoga bijednog života. Da, kada sam razgovarao s ljudima, rekli su mi da stvarno nije bitna oprema, fancy šmensi, već da je fakat bitan sadržaj, da budem ono što jesam i to je to. Ako vas je ne mogu ja ovo, živim u domu i najrađe bi uzeo sjekiru koju imam, nemam sjekiru, najrađe bi uzeo nož kojeg imam ovdje, da vam već pokažem nož, kad smo već kod toga. Ovo je moj novi crni nož, crn je kao i moja duša, obožavam crnu boju, inače s njim režem i naravno znate, uvijek morate biti oprezni. Samo se nikad ne zna. Ne znam. Di sam ja stao? Da, prve stvari koje ću izbaciti. Sljedeći tjedan bi trebao izaći moj prvi video. Nadam se da će vam se svidjeti, jer će biti fakat urnebes. Zemljotres, noćas je urnebes, ne je tako, nema veze. Jednom tjednom ću izbacivati video zapise i nadam se da će vam se stvarno svidjeti. Ako vam se bude svidjelo, pretplatite se, ako vas zanima što ću snimati, možete se odmah sad pretplatiti. Yes. Volim. Pretplatite se. To je to. Ljudi, krećem da vas smaram.